Dragi gledatelji, dobra večer i dobrodošli u Indeks. Na Pulskom fakultetu za odgojne i obrazovne znanosti u tijeku je projekt naziva Incom Guide, koji je usmjeren na osmišljavanje i izradu nastavnih planova za razvoj komunikacijskih vještina korištenjem znakovnog jezika, putopisa i pokreta. Detalje donosimo u minutama koje slijede. Projekt Incom Guide provodi se u sklopu Erasmus Plus programa u suradnji sa sveučilištima u Udinama, Cvikavu i Mariboru, a cilj je bio istražiti utječe li pokret na razinu usvajanja određenog gradiva. Projekt se realizira u trajanju od 2 godine i uskoro se približavamo završetku samog projekta, a onaj dio na kojem je fakultet sudjelovao je dio koji je vezan za integraciju pokreta sa komunikacijskim vještinama. Inače, generalni cilj tog projekta je integrirati komunikacijske vještine, odnosno unaprijediti verbalnu i neverbalnu komunikaciju kroz pokret i putopis. Ono što bih htjela istaknuti je da smo mi realizirali i brojne aktivnosti u okviru tog projekta, posebno onaj dio koji se odnosi na integraciju pokreta i jezičnih vještina, gdje smo proveli aktivnosti sa našim studentima i studenticama. Aktivnost je provodila kolegica Jelena Gugića, zajedno smo kasnije analizirali dobivene rezultate, uspoređivali ih sa spoznajama autora iz nekakvih prijašnjih znanstvenih istraživanja na razini naše republike, ali isto tako i renomiranih svjetskih autora. Naš je zadatak bio na nastavi jednu homogenu grupu studenata, dakle studenti sa podjednakim znanjem iz jezika, provjeriti je li očeli, odnosno oni na bolji način usvojiti nekakav jezični tekst, a u našem slučaju vezan za gradivo, odnosno za temu turizma, jer je turizam jedan dio kojim se bavilo sveučilište u Mariboru. Hoće li studenti na bolji način usvojiti taj isti tekst na klasičan način, odnosno u jednom tradicionalnom nastavnim oblicima ili uz naravno primjenu pokreta na nastavi. Grupu studenata smo podijelili na 2 manje podskupine, jednu kontrolnu koja je znači radila na taj tradicionalni način, a jednu eksperimentalnu koja je u svom radu koristila pokret. Jednoj drugoj skupini studenata davali smo istu vrstu teksta. Kontrolna skupina je rješavala, odnosno radila na tekstu na onaj tradicionalni način. Ajmo pročitati tekst, ajmo malo vidjeti nepoznate riječi, ajmo odgovoriti na pitanja o tekstu. Dok je eksperimentalna skupina taj isti tekst dobila podijeljena na poglavlja, u parovima su usvajala određena poglavlja u vrlo kratkom vremenu, morali su ta poglavlja prezentirati ostalim članovima skupine, ostali članovi skupine su morali zapamtiti što su čuli, voditi bilje naravno, i onda u drugom krugu rada su morali prezentirati što su čuli. Dakle, tu smo na neki način uvježbavali vještinu slušanja s razumijevanjem. Nakon toga, na temelju samo 2 put poslušanog teksta, je došao dio sa pokretom, gdje smo onda studente podijelili u opet tu manju skupinu i još 2 manje skupine, i oni su morali slušati određene izjave o tim tekstovima, odlučiti jesu li rečenice točne ili netočne, to pokretom pokazati, dakle malo, ajmo reći, potrčati i poskočiti, zato se aktivno zove Whiteboard Spike, i na kraju nakon svih tih aktivnosti dobili su podjednaka 2 zadatka koja su trebali riješiti, a kojima su pokazali razinu na kojoj su usvojili taj prvotni jednaki tekst. A u praksi to izgleda ovako. Okay, so now I will ask you to again form 2 groups. Please, the right part of the students goes on the right part of the classroom and the left part goes on the left part of the classroom. I will have to turn my back to the camera a bit, because I need to... Okay, good. Are you ready? So I will present some statements to you, which can be either true or false, okay? And you will please, when you listen to my statement, you will run to the board. The first who comes to the board also gets a point, not for 1 point for the correct answer, 1 point for
for those who come first, okay? So you will have to run to the board, touch the correct answer, if my statement was true or false. So listen carefully. Once again, I will change order a bit. Trekking holidays take you to Machu Picchu, the Everest Base Camp trek, or the Highlands of Scotland. Okay, thank you. The second one, don't forget to bring your camera for cultural journeys. Okay, run back quickly. For trekking tours, you need to be fairly fit. Okay, next, activity holidays are for everyone. Good. In Antarctica, you can watch polar bears. And your accommodation on wildlife holidays will be hostels. Okay. And polar expeditions take you to one end of the earth. True and false. Okay. Thank you. Thank you. That's over. I will have the points done. Po ova aktivnosti, na primjer, meni je bilo jako zabavno dok se krećemo jer smo sve radili u parovima i morali smo to kasnije prepričati, pa mislim da je ovo puno prilagodnije nego prvoj skupini. Što ti je bilo najzanimljivije, recimo? Pa trčati. Meni se ova aktivnost jako svidjela. Smatram da tako nešto drukčije doprinosi boljem učenju nego nešto klasično da samo sjedimo, zapisujemo. I meni se jako svidjelo to što smo malo bili aktivni i nismo stalno sjedili, tako da meni je ovo super. Onako malo je drugačija i kreativnija i dosta zanimljiva i zaista smatram da bi bilo, mislim, pametno da jednog dana tako s djecom radimo, da bi onako lakše zapamtili neke pojmove. Ja mislim da ova aktivnost bila super, da bi bila jako dobra za malu djecu, pošto nama za to idemo na fakultet. To kretanje i rad u paru mislim da djeci je jako zanimljivo i da će puno lakše nešto zapamtiti, ali da će biti više zainteresirani i pratiti nastavu ako nije klasično da samo sjeda. Meni se ovaj način nastave danas jako svidio. Smatram da učenici kroz takvu nastavu mogu nešto lakše pamtiti i lakše im se može približiti neko gradivo. Što ti je bilo najzanimljivije? Pa najzanimljivije mi je bila ova zadnja aktivnost gdje smo se podijelili u grupe i onda smo trčali na ploču i određivali da li je točno ili netočno pitanje. Istraživanje je pokazalo da je eksperimentalna skupina, ona koja je koristila pokret, uspješnije rješavala isti tip zadataka. Ono što smo dobili kao rezultate su zapravo jedni pozitivni pokazatelji koji, ako naravno proširimo istraživanje i potvrdimo te spoznaje na razini populacije, imamo temelja za implementaciju takvih aktivnosti kasnije i u neposrednom nastavnom procesu sa našim studentima. Ono što je jedan lijepi dio rada na tom projektu, naravno uz puno posla, ali to smo znali kad smo se i uključivali u taj projekt, je ta komunikacija sa kolegama sa drugih institucija sa kojima nismo ranije imali prilike surađivati. I naravno nakon brojnih sastanaka, druženja, što uživo, što virtualno, razvila se i priča o nekim budućim projektima, a koliko ćemo biti uspješni vidjet ćemo kasnije. U sklopu projekta izrađeni su i kurikulumi predmeta na prijediplomskoj i diplomskoj razini za kontaktnu i virtualnu nastavu koji će uskoro biti dostupni svima onima koji žele provoditi ovakav tip nastave na sveučilištu. U budućnosti prvenstveno je jako bitno razvijati komunikacijske vještine jer je to temelj bilo kojeg profesionalnog života. Dakle, svaka nastavna aktivnost koja može tome doprinijeti je naravno dobrodošla. Ovim projektom pa i našim dijelom rada željeli smo dokazati da postoji drugačije metode. Metoda uključivanja pokreta u usvajanje nečega što inače ne bi uključivalo pokret je vrlo zanimljiva zato što je pokazala da učenici na svim razinama, ne samo naši studenti, stvarno mogu kvalitetnije usvojiti određene vještine, a onda to i na drugačiji način iskomunicirati. Dakle, onaj klasični način rada gdje je nastavnik ispred svojih učenika, gdje frontalno radi, nekako pokušavamo istisnuti. Naravno da to već neko vrijeme i traje, nije to neka novina, ali uključiti pokret u sve to, dakle da
pokretom povežu sadržaj o kojem uče i da ga izraze pokretom, a onda na taj način kasnije lakše pokažu, odnosno iskomuniciraju, je ono što bismo željeli i ovim projektom i naravno u budućem radu, ne samo sveučilišnih nastavnika, nego i na svim razinama školstva uvesti, zato što se pokazalo naravno pozitivnim. Osim na ovom projektu, Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti radi na još nekoliko važnih projekata, među njima i na projektu Kakao koji je nedavno predstavljen u Pulskom Čirkolu. Voditelj, odnosno nositelj tog projekta je naše sveučilište, a na projektu su aktivno sudjelovale djelatnice fakulteta. To su izvanredna profesorica doktorica Ines Kovačić i izvanredna profesorica doktorica Ivana Paula Gorten-Karlin. Cilj je tog projekta bio izraditi program, pedagoški program za integraciju sadržaja stanične biologije kroz glazbu za djecu predškolske dobi. Također, aktualni je još jedan projekt iz Erasmus Plus programa, a to je DIVA projekt. U njemu sudjeluju izvanredna profesorica doktorica Kristina Riman i docentica doktorica Lorena Lazarić, nositelj je sveučilište u Kopru i zapravo je to projekt koji će se nastaviti održavati do kraja 8. mjeseca 2025. godine, a cilj je zapravo izrada jedne prekogranične online platforme sa ciljem zapravo poticanja više jezičnosti i multikulturalnosti u procesu visokog obrazovanja. I na kraju isto tako jedan projekt, zapravo projekt koji proizlazi iz programa Jean Monnet modula na kojem je naše sveučilište nositelj, ali je glavni kreator tog programa i provoditelj aktivnosti naš vanjski suradnik, docent dr. Marin Beroš. Inače je on naš dugogodišnji vanjski suradnik na kolegijima iz polja filozofije, zaposlenik je Instituta Ivo Pilar i u okviru tog projekta je bio participirao dok nije otišao u mirovinu naš kolega profesor dr. Fulvio Šuran. Taj projekt ima direktnu implementaciju na nastavni proces kolegija filozofija odgoja koji se održava na prvoj godini učiteljskog studija na našem fakultetu i zapravo je cilj projekta inoviranje sadržaja, također povezivanje sa drugim suradnicima, renomiranim znanstvenicima iz tog područja i naravno kao diseminacija rezultata koja ide na kraju iz koje će proizaći i znanstvena monografija, odnosno zbornik radova. Ovi projekti su prvenstveno pokrenuti sa ciljem naravno umrežavanja sa ostalim institucijama, sa ciljem podizanja i znanstvene, ali i stručne produktivnosti svih nastavnika, jer osim što se izvode ovako projekti i na međunarodnoj razini, mi provodimo i institucijske projekte na razini Republike Hrvatske, pa surađujemo i sa drugim visokoškolskim institucijama, ali imamo i naše znanstvene institucijske projekte u kojima su zapravo uključeni svi nastavnici našeg fakulteta koji imaju za cilj osim povećanja znanstvene produktivnosti, ali i implementacije tih spoznaja u nastavni proces na našem fakultetu. Zadnji dani studenog na Pulskom su sveučilištu bili rezervirani za dane otvorenih vrata. Prvog je dana manifestacije održana panel diskusija otvorena za širu javnost na temu napredovanja asistenata i gradnje karijere u akademskoj zajednici te budućnosti našeg sveučilišta. Dok su se idućeg dana predstavile sve sastavnice i uredi kako bi se potencijalni studenti mogli upoznati s raznim studijskim programima, vidjeti na kojim se projektima radi i koje sve usluge sveučilište nudi. Inače smo sve naše događaje imali od jeseni pa sve do proljeća. Ove godine smo to odlučili malo promijeniti kako bi maturanti i svi drugi zainteresirani učenici imali malo više vremena budući da je odabir u principu već početkom godine. Tako da smo sada to sve odlučili realizirati do kraja godine i mislimo da je to bio dobar potez, evo barem za sada. Ispostavilo se da je interes zbilja velika. Odlučili smo uz naše postojeće događaje i organizirati obilaske škola, tako da i to radimo, a i neki gradovi i općine nazovu i da dođemo
tamo, tako da smo evo prije nekoliko dana bili u Osijeku. Jako smo aktivni, nastojimo im zbilja prezentirati sve što možemo ponuditi i mislimo da ide u dobrom smjeru. Pulsko sveučilište nudi više od 60 programa na prijediplomskoj i diplomskoj razini. Koja sve područja pokrivate i za koje studije najveći interes? Pa ja, mi u principu pokrivamo jako puno područja, široko pojasno sveučilište od informatike i sestrinstva pa sve do filozofskog fakulteta koji ima čitav niz studijskih programa, evo Osijek je iz anglistike izuzetno uspješan kao i japanologija. Ne bih sad ulazila toliko u detalj jer svi znamo da nudimo puno, ali ono što bi svakako napomenula da imamo od nedavno i nove online studije na ekonomiji i na informatici i za sad idu jako, jako uspješno. Imali smo veliki interes i još uvijek imamo interes za tim online studijima. I da imamo taj relativno novi studij dizajna. Ovaj dizajn je popunjen, interes je jako velik, gdje god da dođemo svi pitaju između ostalog najviše i za dizajn. Osim toga, sveučilište naravno nudi i razne Erasmus programe, a i radi se na brojnim projektima. Imamo preko 150 ugovora potpisanih, odnosno destinacija gdje naši studenti mogu otići. Radimo i na novim ugovorima, kao je na primjer za dizajn, tako da će i studenti dizajna uskoro moći otputovati. To je nešto čime se iznimno ponosimo jer smatramo da je program mobilnosti jako važan. Što je ono što privlači studente da upišu Pulsko sveučilište? Ono što ja osobno smatram, koliko god nekima djelujemo da smo daleko, mislim da je to neka kombinacija jedne male, ali ne premale sredine, blizine mora, novog kampusa, sveučilišta koje svake godine u godinu raste, tako da mislim da je više faktora u pitanju. Na fakultetu, iako već brojimo 63 godine, osjećamo se vrlo mlado, živahno i nudimo zaista velik broj studijskih programa, kako na prediplomskoj i diplomskoj razini. Imamo studij primijenjene ekonomije, evo već jednu godinu i online, što je za izvanredne studente, a studij poslovne ekonomije nudi mogućnost studiranja na financijskom menadžmentu, turizmu, poduzetništvu i menadžmentu, marketingu, ali i evo turizmu. Također ponovno se kod nas izvodi studij kulture i turizma. Fakultet, dakle osim što imamo prilagođen studijski program suvremenim trendovima u gospodarstvu, isto nudi mogućnost studentima stručne prakse, mogućnost zapošljavanja u našim partnerskim poduzećima preko ureda za karijere, ali isto tako studenti mogu sami pronalaziti poduzeća kojima žele raditi praksu ili se kasnije i zaposliti. Posebnost je to što već 10. godinu imamo otvoren studentski poduzetnički inkubator i mnoga nova poduzeća kao u vidu start-upova su se tu razvila. Znači studenti uz podršku i mentoriranje naših profesora mogu pokrenuti vlastiti posao. Isto tako studentima nudimo i mogućnost različitih nenastavnih aktivnosti, imamo razvijene sportske programe u koje se studenti mogu posebno uključiti, a imamo jako bogatu međunarodnu suradnju, kako i dolazne profesore i studente, otprilike 100 studenata godišnje posjećuje naš fakultet iz evropskih zemalja kao što su Španjolska, Francuska, Italija, Poljska, Češka i slično, ali i naši studenti dobivaju priliku otići okušati kako to izgleda studirati u inozemstvu. Dakle, poziv je bio ne morate ići studirati vani da biste vidjeli kako to izgleda studirati u inozemstvu. Dođite na naš fakultet i provedite jedan ili dva možda semestra na našoj partnerskoj instituciji u inozemstvu. Kao fakultet iznimno ste aktivni i radite na brojnim konferencijama, okruglim stolovima i brojnim projektima. Tako je. Evo, odnedavno imamo osnovanu i udrugu FinTour gdje studenti smjera financija i turizma organiziraju različite okrugle stolove, razmatraju suvremene teme koje brinu naše društvo, dakle dio smo potpuno okruženja u kojem živimo i djelujemo. S druge strane, evo, studenti marketinga su jako angažirani u vođenju naših društvenih mreža i netom održani Kromar kongres, bio je jedan
Dakle, primjer dobre prakse gdje su studenti svoju aktivnost Marketox, što je jedan podcast, samo na tom kongresu organizirao. Tako da su pozvali poznate influencere i s njima vodili jedan panel, a bili su ovdje i stručnjaci iz svijeta kreative i dizajna i saznali smo kako zapravo umjetna inteligencija utječe danas na marketing. Znači, dobili smo priliku od strane profesora po prvi put samostalno organizirati panel i to na temu utjecaja znači umjetne inteligencije na budućnost marketinga. To je nama bilo toliko zanimljivo da na kraju nismo napravili samo jedan panel, već dva panela. Drugi panel je bio vezan za influencerstvo i za društvene mreže i evo, mislim da su to jedne stvarno aktualne teme koje su privukle jako puno studenata, jako puno učenika srednjih škola i evo, to je projekt koji će mi ono baš ostati u sjećanju. Što poručuješ maturantima, zašto da upišu FET? Pa evo, neka upišu FET ako ih stvarno zanima poduzetništvo ili recimo marketing, financije. Znači, nije to klasičan fakultet di se samo jedan u nizu brojeva, nego te stvarno profesori znaju po imenu, tu su za nas u svakom trenutku, možemo im se obratiti. Evo, ta individualnost, taj njihov pristup je nešto posebno zbog čega sam ja jako ponosna da sam student ovdje. Evo, dođite, mi ćemo se truditi razviti vaše potencijale, asistirati vam u tome i dođite studirati na fakultetu gdje ćete biti prepoznati i gdje imamo neposredni odnos, kontakt i surađujemo. Osim za studije na najvećoj sastavnici Fakultetu ekonomije i turizma, veliki je interes i za studij sestrinstva na Medicinskom fakultetu. Na Medicinskom fakultetu u Puli nudimo prije diplomski stručni studij sestrinstvo i nudimo diplomski sveučilišni studij sestrinstvo. Prije diplomski studij sestrinstvo je reguliran direktivom Europske unije i traje 3 godine. Imamo u statusu redovnog studenta, izvanrednog studenta, može upisati učenik koji je završio bilo koju srednju školu, mora proći državnu maturu, ako nije završio do 2010. godine, nižu razinu i zaista ga čeka jedan vrlo interesantan studij sa puno kliničkih vježbi u mnogim ustanovama zdravstvenim, ali i socijalnim. Preddiplomski studij je po direktivi više od, kažem, pola programa su kliničke, odnosno teorijska nastava, ali vježbe u praktikumu, tako da studenti uglavnom u jutarnjem terminu su po radilištima, a u popodnevnim satima na teorijskoj nastavi. I ono što je možda korisno za reći, da naši studenti koji su završili srednju školu medicinsku, medicinska sestra tehničar smjer, oni uglavnom uspiju u tom nekakvoj organizaciji nastave pomoći bolnici, odnosno drugim zdravstvenim i socijalnim ustanovama, zapošljavanje preko student servisa. Dobro surađujete i sa srednjom medicinskom školom i sa bolnicom. Da, surađujemo zaista dobro sa svima s kojima moramo raditi, odnosno moramo omogućiti studentima slobodan ulaz u te ustanove. Srednja medicinska škola, naravno, njihovi učenici dolaze kod nas na studij, ali ono što je važno, mi smo i prošle godine i ove godine jedan dio i nastave održavamo u njihovim prostorima i zaista imamo odličnu suradnju i upravo su oni se danas odazvali u najvećem broju danas na prezentaciju medicinskog fakulteta. A što se tiče ustanova, naravno, tu je prvenstveno Opća bolnica Pula, s obzirom da najveći broj vježbi se odrađuje u toj ustanovi, ali tu su svakako istarski domovi zdravlja, domovi za starije i mnoge ustanove, škola za odgoj i obrazovanje, dječji vrtići, zaista je šarolik program, stoga imamo i šarolike suradnje. U principu, naš studij je koncipiran tako da naši studenti nakon završetka studija moraju naučiti te neke vještine i to pokušavamo, znači, njima nametnuti, bi rekao, odmah od prve godine. Kako sam ja asistent na temeljnim kliničkim, odnosno medicinskim kolegijama, to je anatomija i fiziologija, konkretno odmah na anatomiji pokušamo, znači, pokazati tako sa modelima realne veličine, da što bliže njima, znači, pokušavamo dočarati i pokazati kako sve to izgleda. Tako da kad dođu realno na pacijentima, već su oni dosta pripremljeni na rad, evo, sa pacijentima. To im je možda na početku, pogotovo studentima koji nisu došli sa medicinske škole, zna im biti abstraktno, jer nisu upoznati sa našim tijelom.
Tako da u principu mislim da je taj dio najizazovniji, ali najinteresantniji. Svakako ti modeli što smo se opremili olakšavaju tu cijelu priču. Evo, u principu ta neka nova znanja o nečem što nisu uopće bili upoznati prije, mislim da ih jako puno to zanima. Medicinski se fakultet može pohvaliti brojnim projektima. Trenutno smo evo, završili Design Care, jedan projekt koji smo radili sa srednjom medicinskom školom, upravo sa studentima, učenicima koji su danas ovdje sa nama, i radili smo HKO, veliki projekt iz kojeg smo opremili naš kabinet vještina i pokrenuli diplomski studij. A što se tiče Erasmusa, naši studenti, evo, povratio se ove godine u 6. mjesecu Luka, bio je u Madeiri na razmjeni, a mi kao nastavnici naravno imamo suradnju i sa Madeirom i sa Italijom i sa nekim drugim zemljama. Koliki je interes za ovaj studij? Ono što bih ja rekla da s godinama sigurno, možda u početku kad smo otvorili taj interes je zaista bio onako bum i bio je veliki, mi smo u međuvremenu smanjili kvote, tako da sad popunimo ono što nekako imamo 50 redovnih i 30 izvanrednih studenata, ali ono što nas možda iznenađuje s godinama da nam sve veći broj studenata koji dolazi, dolazi iz drugih srednjih škola, a ne srednje medicinske, smjer medicinska sestra tehničar, i zadnjih godina pokazuje se trend da nam sve više gimnazijala sad dolazi na ovaj program. Zašto pisati studij sestrinstva? Koja je vaša poruka budućim studentima? Da, kažem, ja nisam dobra osoba za to, jer sam presubjektivna i uvijek ću reći zašto ne, ali ukoliko osjećate zaista da je to, da želite pomagati ljudima, da želite učiti, da se želite razvijati, naravno kada dobijete diplomu prvostupnika sestrinstva ili magistre sestrinstva, to je samo početak, jer tek tad se inače u medicini otvara Pandorina kutija i morate zaista cijeli život raditi na sebi i učiti. Iako ste spremni sve to, naravno, dobar ste kandidat, mi smo tu, otvorenih kažem vrata, mogu nas doći pitati što god žele, tako da, kažem, tu smo na Zagrebačkoj 30, tako da nam se na našim stranicama Facebook mogu nam se obratiti, vrlo rado ćemo im dati odgovore. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja još jednog indeksa. Vidimo se sljedećeg utorka u 21.30.